Dobar dan svima, lijep pozdrav. Dobrodošli na današnje predavanje na temu nasilja u romantičnim vezama mladih. Vidim da je točno 13 sati, odnosno 13 minuta, tako da možemo započeti s današnjim predavanjem. Moje ime je Ena Jurčić, po struci sam socijalna pedagoginja i zaposlena sam kao pružateljica podrške na liniji Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja 116006 liniji. Voljela bih da na početku riješimo ove neke tehničke stvari. Vjerujem da ste svi dobili obavijest o tome da se ovo predavanje snima i obavijest o tome da se ovo predavanje prenosi putem Facebook live-a, dakle prijenos u živo, tako da iako vidim da većina ima ugašene kamere, ako netko još nema, a ne želi biti snimljen, slobodno možete ugasiti svoje kamere. Voljela bih da za vrijeme predavanja, ako nemate neka pitanja, imate isključene svoje mikrofone kako se ne bi nepotrebno ometali, ali naravno da pače, evo i pozivam vas i ohrabrujem da ako se želite na bilo koji način uključiti ili sa svojim pitanjem ili neki svoj komentarom ili slično, možete to učiniti. Nakon predavanja bit će predviđeno vrijeme za raspravu, za sva vaša pitanja ako ćete ih imati, ali da pače da i za vrijeme predavanja se možete uključiti. Mislim da je to što se tiče ovih tehničkih stvari, pa možemo prijeći evo i na samu današnju temu. Dakle, kao što sam rekla, današnja edukacija je na temu nasilja u romantičnim vezama mladih. I ono što bih voljela evo na početku predstaviti, dakle, da je ova edukacija jedna od projektnih aktivnosti u projektu Bez nasilja do bolje budućnosti. Riječ je o projektu koji provodi Udruga za podršku žrtvama i svjedocima, Ured Osijek, u partnerstvu sa Centrom za nestalu i zlostavljanu djecu, a financiran je projekt od strane Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade. Ono što je cilj dakle, ovog projekta je osvještavanje mladih o štetnosti nasilja. Dakle, o svim vrstama nasilja, općenito kako to utječe i koje posljedice ima. Kako se to želi postići? To se želi postići kroz individualni i grupni rad s mladima, dakle opću populaciju mladih, ali i sa mladima koji su žrtve nasilja. To se želi postići, dakle, kroz pružanje emocionalne podrške, pravne i psihosocijalne pomoći, a naravno da kao najbolji način učenja, usvajanja znanja su uvijek tu i edukacije, odnosno različite radionice. Iz iskustva znamo da edukacije i radionice su, dakle, najbolji način učenja i trebali bi biti usmjerene, dakle, u ovom slučaju kada govorimo o ovoj temi nasilja među mladima, općenito štetnosti nasilja, dakle, na prepoznavanje znakova nasilja, kako reagirati i kako zapravo prevenirati nasilje među i nad djecom i mladima. Kao dio ovog projekta osmišljena je kampanja na društvenim mrežama, ali isto tako je digitalni priručnik o prevenciji nasilja među mladima. Na kraju ovog predavanja prikazat ću vam kako izgleda taj digitalni priručnik i dostupan je svima vama zainteresiranima na našim, na našim mrežama, ako ćete imati nekih pitanja. Svi vi koji ste bili na našem prethodnom predavanju, dakle, na temu nasilja među djecom i mladima, također ste mogli čuti više o ovom digitalnom priručniku. Kada govorimo o nasilju u romantičnim vezama mladih, zapravo to je riječ, to je jedan od pojavnih oblika nasilja nad djecom i mladima. Nasilje nad djecom i mladima može biti, recimo, obiteljsko nasilje i kod ovog obiteljskog nasilja najčešće tjelesno kažnjavanje djece. Dakle, to, iako je zakonski zabranjeno, i dalje se često koristi kao neka tradicionalna odgojna metoda. A ako nekoga više zanima ova tema nasilja nad djecom, dakle obiteljskog nasilja, odnosno tjelesnog kažnjavanja, održala sam prethodno i predavanje na ovu temu, koje je dostupno na našoj YouTube stranici i na našoj mrežnoj stranici, tako da možete, ako
vas ta tema više zanima, slobodno pogledati. Također, nasilje nad djecom i mladima može biti i zlostavljanje, odnosno zanemarivanje djece, a također to može biti ovo ranije spomenuto vršnjačko nasilje, odnosno nasilje među djecom i mladima. Dakle, koga zanima više ova tema, slobodno je se može potražiti i predavanje koje sam održala na tu temu u sklopu ovog projekta. Kada govorimo o nasilju nad djecom i mladima, tu je naravno, nažalost, i seksualno zlostavljanje i iskorištavanje djece, ali i trgovanje ljudima. Kada govorimo o nasilju među djecom i mladima, dakle ovom vršnjačkom nasilju, dosta je to usko vezano uz ovo nasilje u romantičnim vezama mladih. Ali kada govorimo o vršnjačkom nasilju, odnosno nasilju među djecom i mladima, češće tu mislimo na neke neromantične, možda prijateljske vršnjačke odnose ili neke odnose da nisu nužno to prijatelji, nego, na primjer, vršnjaci u školi, na školskom igralištu, na društvenim mrežama i sl. Dakle, nasilje u romantičnim vezama mladih je onda poseban oblik tog nasilja. Kada govorimo o nasilju u mladenačkim vezama ili u nasilju u romantičnim vezama mladih, u vezama mladih ili slično, to su neki izrazi koje ću češće koristiti. Dakle, govorimo o mladima, odnosno djeci i mladima koji su u razdoblju adolescencije. Mislim da smo svi svjesni da je adolescencija jako značajno razvojno razdoblje, pa svi iz vlastitog iskustva, onda još ako imamo i u blizini u svom okruženju mlade ljude koji su u fazi adolescencije, svjesni smo koliko je to važno razdoblje. Zašto je važno? Zato što se u ovoj dobi događaju promjene i na mentalnoj, i na fizičkoj, i na emocionalnoj, i na seksualnoj, i na psihosocijalnoj razini. U ovoj dobi mladi, djece mladi, dakle, razvijaju uvjerenja i stavove o svijetu i o drugim ljudima i stupaju prve partnerske odnose. Kada govorimo o adolescenciji, različite se sad tu navode koje je to točno početak, koja godina je početak, kada to razdoblje završava. Svjesni smo da se toga i da se ta dob kada adolescencija počinje i pomiče, i to se može naći u literaturi iz iskustva stručnjaka. Neki autori navode da je to vrijeme između 11. do 21. godine. Onda se to dijeli još na mlađu, na srednju ili kasniju adolescensku dob, na primjer od 11 do 13, 14, pa onda 14 do 16, 17 i onda ova kasnija do 21 godine, ali ponavljam, to je samo okvirno i nama za potrebe ovog današnjeg predavanja, odnosno edukacije, nije toliko ključno. Kao što sam rekla, dakle, u ovom razdoblju mladi najčešće stupaju prve partnerske odnose i ti partnerski odnosi se mogu razlikovati. U ovoj dobi razvijaju se i stavovi o međuljudskim odnosima, jako važno o rodnim ulogama, vidjet ćemo da nam je to jako važno za pitanje nasilja u mladenačkim vezama. Oni razvijaju svoje stavove o intimnim vezama i o tome koja ponašanja jesu, a koja ponašanja nisu prihvatljiva u intimnim odnosima. Ovo razdoblje je razdoblje razvoja identiteta mlade osobe, kada ona u najvećoj mjeri razvija svoje samopoštovanje i uči socijalne vještine. Učenje socijalnih vještina ovdje se odnosi na učenje socijalnih vještina u interakciji sa vršnjacima, jer u ovom razdoblju su vršnjaci najvažnija, dakle, skupina mladoj osobi. Recimo, puno više nego što je to obitelj. Htjela bih kratko objasniti zašto nam je ova tema romantičnih veza u adolescenciji važna. Zato što utječe i na psihološko i na seksualno zdravlje mlade osobe. Dakle, u romantičnoj vezi, dakle, nakon što osoba stupi najčešće u ovoj dobi u prve partnerske odnose, to svakako utječe na to kakvu sliku ima o sebi, može utjecati negativno ili pozitivno na razvoj samopouzdanja. Često zbog različitih ponašanja unutar veze dolazi do promjena raspoloženja. Ako mladi u svojoj partnerskoj vezi stupaju u seksualne odnose, pa čak ako ne, ovo je važno, dakle, ta veza za razvoj seksualnosti. Kada govorimo o seksualnom zdravlju mlade osobe, važno je tu jer imamo spolno prenosive bolesti i potencijalne trudnoće. Također, romantične veze u adolescenciji važne su zato što svakako utječu na socijalnu mrežu, možda sam malo prije objasnila, ali isto tako i na opći školski, odnosno akademski uspjeh. Pa čak u toj dobi često kreću i razmišljanja o profesionalnoj karijeri i sl.
Možda što je najvažnije je i to kako će, dakle, u taj utjecaj koje romantične veze u ovoj dobi imaju na utjecaj na buduće veze u odrasloj dobi. Kako? Pa zato što mi kroz ove romantične veze u mladoj dobi zapravo doživljavamo nekako sebe i svoje kompetencije u partnerskim odnosima. Dakle, vidimo kako se snalazimo, kako postupamo, kako se osjećamo i slično. To je vrijeme kada tada razvijamo ili ne razvijamo privrženost i osjećaj povjerenja. U tom razdoblju se onda u tim prvim partnerskim vezama i grade neka očekivanja o tome kako se ja trebam ponašati, kako se moj partner, partnerica treba ponašati, kako izgleda dobra, stabilna veza, što je u redu, a što nije i slično. I na taj način mi zapravo učimo vještine rješavanja sukoba, koje mogu biti, dakle, konstruktivne i nekonstruktivne, o tome ćemo kasnije. Sada smo došli do ovog nasilja u romantičnim vezama mladih. Definicije su različite. Različiti autori u domaćoj stranoj literaturi navode različite definicije, ali recimo u našoj domaćoj literaturi ovo je možda neka od najčešćih definicija, a to je da je nasilje u romantičnim vezama mladih fizičko, psihičko, odnosno emocionalno i seksualno nasilje, čiji je cilj zadobivanje moći i održavanje kontrole nad drugom osobom u odnosu mladih. Dakle, tu imamo navedene koje su to vrste nasilja, tu imamo moć i održavanje kontrole nad drugom osobom i imamo, dakle, taj odnos mladih. Važno je znati da nasilje nije samo kada se nasilje stvarno i dogodi, dakle upotreba nekog nasilja, nego i prijetnja nasilja, dakle prijetnja da će se napraviti nešto. Zašto su romantične veze mladih, ajmo to tako reći, plodno to za nasilje? Zato što u toj dobi, zbog svih ovih prethodno, dakle, opisanih promjena u životu mlade osobe, mlade osobe su jako nesigurne. Nisu još izgradile svoj identitet, ne znaju postaviti svoje granice, nisu sigurne što im je u redu, što ne. Također, nemaju iskustva u prepoznavanju rizičnih situacija. Ili možda, dakle, ne mogu prepoznati nešto što može ukazivati da će doći do nasilja, jer u toj dobi još nemaju nikakvo prethodno slično iskustvo. Također, kao što sam rekla, teško se postavljaju granice, a s druge strane, nasuprot svemu ovom, dakle, nesigurnosti, neiskustvu i teškoćama u postavljanju granica, nasuprot tome imamo izrazitu potrebu za pripadanjem. Dakle, potrebu za pripadanjem imaju svi. Dakle, sve osobe, svi ljudi, dakle, neovisno o dobi, ali u ovoj, dakle, mladoj dobi je ta potreba za pripadanje posebno izražena. Ono što je važno znati za nasilje u vezama mladih, da statistički podaci jasno pokazuju da je to često uzajamno. Dakle, da osobe i doživljavaju i čine nasilje, različite vrste nasilja. Također, ono što istraživanja na ovom području pokazuju, da nasilje, nakon što se prvi put dogodi, s vremenom postaje sve češće i sve intenzivnije. Ono što istraživanje također pokazuje, pričat ćemo danas malo više o tome, da velik broj mladih ne prijavljuje doživljeno nasilje. Razlozi za to mogu biti brojni. Predstavit ću vam rezultate nekih od istraživanja gdje se baš vidi koje su razloge mladi navodili zašto nisu prijavili doživljeno nasilje. Jedan svakako od razloga koji se u literaturi često navodi je to da mladi ne prepoznaju nasilno ponašanje kao takvo i često za neka ponašanja koja su po svojoj definiciji nasilna, oni smatraju da su znakovi i pokazatelji ljubavi. Možda i vama prvo na pamet palo, na primjer, ljubomora ili posesivnost. Dakle, te neke vrste psihičkog nasilja često, kada nemamo iskustva, doživljavamo kao pokazivanje i ljubavi, pripadanja, želje da netko bude naš i sl. Na početku, skroz na uvodnom slajdu sam rekla da je važno u edukacijama, radionicama s mladima usmjeriti se na to da prepoznaju, dakle, znakove nasilnog ponašanja, i upravo ovo je taj razlog. Dakle, kako izaći iz nasilne veze, kako potražiti pomoć ako zapravo nismo svjesni, ne prepoznajemo to ponašanje kao nasilno. Roditelji vrlo rijetko ili gotovo nikad ne saznaju za nasilna ponašanja koja se događaju u vezama njihove djece.
Sjetimo se ponovno kako je ovo razdoblje. Dakle, u ovoj fazi su nam vršnjaci jako važni i puno važniji od roditelja i nekako razvojno je normalno i potpuno očekivano da ne dijelimo sve što nam se događa u životu sa svojim roditeljima ili nekim drugim važnim nama odraslim osobama, jer u ovoj dobi želimo tu samostalno, želimo sami donositi odluke, razvijamo te neke vještine kako sami donositi odluke i slično. Ono što također je problem je ta tendencija odraslih da često ne shvate ozbiljno nasilje među mladima. I tu mislim općenito nasilje među mladima. Dakle, ovo je vršnjačko nasilje, ali i ovo nasilje u vezama mladih. Ma dobro, pa nije to ništa, još šta te tek sve čeka, ma dobro, vi ćete se pomiriti ili slično. I često to jesu neke reakcije odraslih ljudi, naravno, često to iz dobre namjere, želje da umirimo dijete ili mladu osobu, ali zapravo nije nešto što bi bilo dobro da radimo. Doživljavanje seksualnog i psihološkog nasilja u partnerskim vezama je najčešće u srednjoj adolescenciji i u ranim 20-ima. Sjetite se sada da sam objašnjavala otprilike koja faza adolescencije, od koje do koje dobi, ali da, dakle, češće srednja adolescencija, rane 20-te. Ono što je jako važno znati da obiteljsko i partnersko nasilje kasnije u odrasloj dobi često započinje upravo u tim vezama mladih, jer se tada uspostavlja taj obrazac nasilnog rješavanja sukoba u bliskim odnosima. Puno ima istraživanja literature na ovu temu. Blisko vezano uz ovo je i tema međugeneracijskog prijenosa nasilja i slično. I ovo upravo je jedan od razloga zašto nam je ova tema jako, jako važna. Spomenula sam već do sada koje su to vrste nasilja u romantičnim vezama mladih, ali ajmo malo detaljnije to proći. Dakle, vjerujem da svi koji ste ovdje prisutni znate da svakako postoji to psihičko nasilje. Ovdje sam namjerno navela što više oblika psihičkog nasilja, ne s ciljem da slajd bude nepregledan, nego da bismo vidjeli stvarno koliko je to široki raspon tog ponašanja. Dakle, psihičko nasilje uključuje i kritiziranje, vrijeđanje, ponižavanje, bilo kakve verbalne prijetnje, emocionalne prijetnje, izolaciju ili od članova obitelji, od prijatelja, od vršnjaka, stvaranje osjećaja krivnje ako osoba nešto uradi ili ne uradi, nazivanje pogrdnim imenima, tu djece mladi mogu biti jako kreativni. Također to je kontroliranje načina odjevanja, ponašanje kretanja, kada osoba smije kamo otići i sl. Tu je ovo ranije spomenuto ljubomorno i posesivno ponašanje i ponovno bih evo istaknula to zato što često mladi to doživljavaju kao pokazatelj znak velike ljubavi. Psihičko nasilje uključuje i zabrane ili pak provjeravanje i praćenje, ismijavanje, ogovaranje, ranije spomenuta izolacija od prijatelja u obitelji ili zastrašivanje i prijetnje prekidom veze. Druga vrsta nasilja je fizičko nasilje koje se odnosi na nanošenje ozljeda ili na nanošenje boli. To je dakle udaranje rukama, nogama, predmetima, guranje, pljuskanje, bacanje predmeta, ugrizi, opekotine i u krajnjem slučaju pokušaj ubojstva i ubojstva. Seksualno nasilje među djecom i mladima odnosi se na dobacivanje uvredljivih komentara seksualnog sadržaja, nagovaranje ili ucjenjivanje da osoba pristane na neke različite seksualne aktivnosti za koje u tom trenutku nije spremna, iskorištavanje dakle, alkoholizirane ili drogirane osobe, prisiljavanje na stupanje dakle, u seksualni odnos, silovanje ili zapravo prisila na seksualni odnos bez upotrebe kondoma ako osobe nisu za to spremne. Ovo su glavna podjela, dakle glavne tri vrste nasilja u romantičnim vezama mladih, ali neki autori navode i još druge vrste nasilja. Ja sam svakako danas ovdje stavila i ovo elektroničko nasilje, takozvano cyber nasilje, zato što smo svjesni koliki je značaj dakle, interneta i različitih društvenih mreža i aplikacija u životu djece i mladih.
Ono što isto tako se pokazalo da djeca sve ranijoj dobi stupaju na različite društvene mreže, otvaraju profile i slično, a i zbog i korone i zbog brojnih drugih dakle, okolnosti, velik dio dakle, funkcioniranja djece mladih se preselio u to online okruženje. Pa tako, to elektroničko nasilje se odnosi na provaljivanje u profile na društvenim mrežama, ostavljanje bilo kakvih prijetećih poruka, objavljivanje poruka, fotografija koje vrijeđaju, zapravo ponižavaju drugu osobu, dijeljenje bilo kakvih privatnih ili nekih sramotnih video uredaka ili fotografija, stvaranje lažnog identiteta profila, na primjer stvorimo profil neke druge osobe i na taj način pokušavamo manipulirati time i slično, i naravno provjeravanje poruka na društvenim mrežama ili telefonima i slično. Važna vrsta nasilja u romantičnim vezama mladih je svakako i ekonomsko nasilje. To se odnosi na uzimanje novca, na zabranjivanje korištenja novaca, sprječavanje obrazovanja ili pak pronalaska posla, odnosno studentskog posla. Ovo ekonomsko nasilje najmanje prepoznato, što i ne čudi ako gledamo da i u nasilju među odrasli, dakle u odrasli dobi često ovo ekonomsko nasilje ostane nepoznato i zapravo relativno kasno se o tome počelo pričati. Kada govorimo o psihičkom nasilju u romantičnim vezama mladih, većina istraživanja, gotovo sva, i iskustva stručnjaka pokazuju da je to najčešći, najzastupljeniji oblik nasilja. Prema jednom istraživanju provedenom u Hrvatskoj, dakle doživjelo ga je više od 90% mladih, barem jednom. Zašto i kako dolazi do psihičkog nasilja u romantičnim vezama mladih? Pa zapravo zbog tih nezrelih načina rješavanja sukoba. Važno je znati da sukobi, neslaganje, razmirice, različita mišljenja su potpuno normalni, potpuno očekivani i ne treba bježati od sukoba. Problem je ako ne znamo konstruktivno riješiti sukobe, odnosno ako imamo nezrele načine rješavanja sukoba, i onda tu dolazi do brojnih, dakle, agresivnih i češće ovih pasivno-agresivnih ponašanja. Problem u vezama se događa kada ne možemo balansirati između nekih vlastitih potreba koje imamo i potreba partnera i partnerice. Jasno je zaočekivati da u vezama mladih, kada još osobe nemaju razvijene ni socijalne vještine u potpunosti, komunikacijske, asertivnost, da onda ovdje dolazi dakle, do velikih problema. Ono što vjerujem da svi znate, da bilo koja vrsta nasilja, a tako i psihičko, ima negativan utjecaj baš na samopoštovanje osobe. I dakle, tu je psihičko nasilje se pokazalo kao najvažnije i može dovesti do osjećaja krivnje, srama, nesigurnosti, otuđenosti kod žrtve, dakle kod te osobe koja je doživjela psihičko, odnosno doživljava psihičko nasilje u vezi. Psihičko nasilje prepoznalo se kao najčešći čimbenik rizika za pojavu fizičkog nasilja. Dakle, ako smo doživjeli psihičko nasilje, dakle, to je rizik, čimbenik rizika da će doći do fizičkog nasilja. Kada sam na početku to rekla, dakle, da je psihičko nasilje najčešće. Psihičko nasilje rijetko kad je jedina vrsta nasilja u vezi, može dolaziti naravno i samostalno, ali može dolaziti i u kombinaciji sa ovim drugim vrstama nasilja. Fizičko nasilje, dakle, za fizičko nasilje je karakteristično to da se s vremenom će se pojačati intenzitet i povezana je, dakle, ta pojava fizičkog nasilja u vezama mladih sa pojavom nasilja u sljedećim vezama u kasnijoj mladoj dobi, u odrasloj dobi, u braku i sl. Svakako to bih rekla da fizičko nasilje je možda zapravo sigurno ono koje je najviše prepoznato i na koje se najbrže reagira, najviše se o tome zna i najlakše uočljivo i zato se često prepozna. Imamo tu i seksualno nasilje i to je najmanje zastupljen oblik nasilja. To pokazuju i domaće strane istraživanja i prevalencija se kreće između 2,7% do 14,8%. Često kada se gledaju statistički podaci za vrste nasilja, pa i ne samo u mladenačkim vezama nego i odraslima, ti brojevi su dosta širok raspon. I nisu možda baš, teško je baš znati koliko osoba doživljava to nasilje. Kod seksualnog nasilja ja bih rekla da je tu
velika uloga i tog što osobe možda ne prepoznaju što je to seksualno nasilje i uvijek moramo biti svjesni te tamne brojke. Tako da, iako to pokazalo se da je najmanje zastupljen oblik nasilja, vjerujem da je zapravo zbog tog neprepoznavanja i zbog te tamne brojke taj broj ipak veći. I seksualno nasilje u romantičnim vezama mladih najčešće u razdoblju srednje do kasne adolescencije. Imam sada nekoliko pitanja za vas, dakle kada smo prošli ove vrste nasilja, nekoliko primjera, dakle, situacija, pa vas molim da mi odgovorite, date svoje mišljenje, odnosno stav, je li u sljedećim situacijama riječ o nasilju. Dakle, odgovarate sa da i ne. Ja vam mogu sada i pročitati primjere. Dakle, prva situacija je Martina, 20-godišnjakinja. Prijeti svom partneru da će prekinuti vezu ako on još jednom nakon predavanja otiđe na kavu s kolegama i kolegicama s faksa. Je li u pitanju nasilje? Molim vaš odgovor da ili ne. Marko ima 16 godina i svojoj djevojci Leoni, koja ima 15, ne dozvoljava da na gradsko igralište ode u tajicama. Kada ih ona obuče, on ju naziva pogrdnim imenima. Je li u pitanju nasilje ili ne? Ivan ima 14 godina i povremeno potajno provjerava poruke na mobitelu svoje djevojke, koja također ima 14 godina. On sada od prijatelja traži da mu pomogne pronaći neku aplikaciju kojom će moći pratiti njeno dopisivanje u realnom vremenu. Josipa, ona ima 16 godina i svaki put kada sazna da se on dopisivao sa drugim djevojkama, ona njega udara. Je li u pitanju nasilje u vezi mladih? Evo, stigle su i rezultati. Velika većina vas, skoro 80%, smatra da kada osoba prijeti drugoj osobi, da će prekinuti vezu ako on nastavi s nekim ponašanjem, na primjer, koje njoj ne šteti, na primjer, ode na kavu s kolegama i kolegicama, da je u pitanju nasilje. I da, to je, dakle, psihičko nasilje. Dakle, to je, ako se sjećate, kada sam opisivala psihičko nasilje, ono, dakle, prisiljavanje i kontroliranje ponašanja i slično. Kada Marko ne dozvoljava svojoj djevojci da ide u tajicama van i naziva ju pogrdnim imenima, da, to je također psihičko nasilje i čak 98% vas je to točno prepoznalo. Sjetite se, kao jedna od vrsta psihičkog nasilja i navedeno je, dakle, kontroliranje odjevanja. Kada Ivan povremeno provjerava svoje poruke, provjerava poruke na mobitelu svoje djevojke, to je psihičko nasilje, da je to ovo kontroliranje, uhođenje, provjeravanje, a također kada on traži aplikaciju kojom će pratiti njeno dopisivanje u realnom vremenu, ako on to stvarno ostvari, ma čak i ovo već njegova namjera, je dovoljna da svakako to smatramo i psihičkim nasiljem, ali svakako i ovim elektroničkim cyber nasiljem. I to je 95% vas točno prepoznalo. 100% vas je točno prepoznalo da ako se nečiji partner dopisuje s drugim djevojkama, a vi ga tučete, da to je nasilje u vezi mladih. Hvala vam na vašim odgovorima. Kada sam gledala prijave za ovo današnje predavanje, vidim da velik dio vas je ili institucija ili iz udruga koje se bave podrškom žrtvama u različitim oblicima, tako da mi je ovi rezultati ni ne iznenađuju. Ukratko ću samo ovaj slajd vam pokazati. Tu ne bi išla previše u teoriju, ali zašto su nam važni neki teorijski pristupi koji objašnjavaju ovo nasilje u mladenačkim vezama, romantičnim vezama mladih. Zato što mi na temelju ovih znanja, dakle neke teorije koje imamo, možemo kreirati različite preventivne programe. Isto tako važno nam je kada istražujemo ovu temu da znamo zapravo što i zašto istražujemo, i jako nam je važno da znamo šta je u podlozi, odnosno da pokušamo bar na neki način objasniti što je u podlozi ovakvih nasilnih ponašanja u vezama mladih, kako bismo mogli onda tretmanski raditi i sa žrtvama, ali prvenstveno onda i sa počiniteljima. Tu nam je taj puno važniji teorijski pristup.
Ovo su samo neke od teorija, postoji ih jako puno, postoji ti sociološki modeli, psihološki i slično, pa tako, na primjer, feministička teorija, razloge za nasilje u romantičnim vezama mladih pronalazi u spolnoj nejednakosti i u rodnim ulogama. Spomenula sam već te rodne uloge i ranije, jer često ako mi zapravo zastupamo te neke rodne uloge, da muškarci su ti koji moraju biti agresivni, koji moraju biti jači, koji ne smiju pokazati emocije, da mora biti sve po njihovom i slično, a da žene su te koje moraju biti bespomoćne, koje moraju ne iskazivati svoje mišljenje i slično, to svakako je plodno tlo, nažalost, za razvoj nasilja, odnosno općenito svog rodno uvjetovanog nasilja, pa tako i nasilja u vezama mladih. Tu imamo i teoriju socijalnog učenja koja kaže da zapravo mi učimo neko ponašanje, to se odnosi na bilo koju vrstu ponašanja, u ovom slučaju sad imamo nasilno ponašanje. Vezama mladih, dakle na temelju promatranja, i to može biti, dakle, ako smo odrastali u obitelji gdje je nasilno ponašanje bilo svakodnevno uobičajeno, to može, dakle, biti jedan od razloga zašto se i tako i mi ponašamo u svojoj vezi. Različite su tu teorije koje spominju teorije ličnosti, dakle, psiholozi među vama sigurno znaju dobro, dakle, i ovaj nesiguran stil privrženosti i slično. Imamo tu teorije koje spominju i genetiku i okruženje, ali i neke konkretne specifične socijalne situacije. Utjecaj genetike, na genetiku se misli na nešto ili temperament, ili crte ličnosti, ili neke naše, dakle, načine kako reagiramo sa stresom i slično, okruženje u širem i užem smislu. Ono što ja smatram da je nasilje, općenito pa tako i nasilje u partnerskim vezama, dakle, mladih, previše složena, prekompleksna pojava da bismo mogli sa sigurnošću vidjeti koji je razlog tome, tako da ovo je čisto ovako da vidimo zašto su nam ti teorijski pristupi važni, to je ovo što sam malo prije rekla. Ovo, svi vi koji se bavite nasiljem među djecom i mladima, vjerujem da vam je poznat ovaj krug nasilja. Čini mi se da je jako prikladan za ovu temu. Dakle, osim žrtve i počinitelja nasilja, često tu veliku ulogu imaju promatrači koji mogu svojim nedjelovanjem zapravo ohrabriti počinitelja da čini nasilje. Pa tako imamo osobe koje će braniti žrtve, ali imamo i oni koji će zapravo poticati, ali i oni koji će pasivno poticati na način da ništa ne čine i slično. Koji su to faktori rizika za nasilje u romantičnim vezama mladih? Dakle, spomenula sam prije koji su bi to možda mogli biti neka etiologija, dakle, razlozi zašto do tog dolaze, ali faktori rizika su nam nešto drugo. Faktori rizika možemo podijeliti na individualne, na interpersonalne i faktore rizika koji se odnose na okruženje osobe. Pa tako, ako je osoba koja ima nisko samopouzdanje i samopoštovanje, to može zapravo povećati, dakle, biti rizik za nasilje u romantičnim vezama mladih. A sjetite se o kojoj dobi, dakle, pričamo, kada je potpuno normalno i razvojno, dakle, normalno da nemamo zapravo razvijeno samopouzdanje, samopoštovanje, da nismo kompletno izgrađene ličnosti, da nemamo još u potpunosti svoj identitet. Također, ranije ova spomenuta nesigurna privrženost. Ako imamo iskustvo viktimizacije u primarnoj obitelji, to može biti faktor rizika. Pretjerana ljubomora, evo opet ovih stereotipnih uvjerenja u muško-ženskim odnosima, neprepoznavanje oblika ponašanja nekih kao nasilna. Ako ne znamo prepoznati koja su naša prava, koja tuđa prava u vezi, u tom trenutku možemo mi biti žrtva, ali počinitelj nasilja. Ako smatramo da kada se ne možemo oko nečega dogovoriti, da to moramo riješiti nasiljem, tada zapravo to može svakako biti potpuno jasno faktor, rizični faktor za nasilje. Također, istraživanja pokazuju da je tu velika uloga konzumacija alkohola ili droge. Kada govorimo o ovim interpersonalnim faktorima, dakle, tu su slabe komunikacijske vještine, teškoće izražavanju svojih osjećaja i kada osobe nemaju vještine rješavanja sukoba. Ponovno ponavljam, po već ne znam koji put, dakle, važno je da se sjetimo o kojoj dobi, razvojnoj dobi djeteta, odnosno mlade osobe govorimo.
i potpuno, dakle, jasne. Ako osobe iz našeg okruženja imaju pozitivan odnos prema nasilju, to će svakako biti faktor rizika. Velika i važna uloga je tu i medija, koje često mediji, odnosno medijske poruke, ako šalju te poruke da je nasilje ponekad u redu. Ako smo izloženi velikoj količini nasilja u društvu, i odnosno općenito ako društvo tolerira nasilje, to sve može, dakle, nepovoljno utjecati na to da ćemo, dakle, biti faktor rizika, dakle, utjecati na to da ćemo doživljavati nasilje u vezi. Predstavit ću vam tu kratko neke od najzanimljivijih statističkih podataka za Republiku Hrvatsku. Ja sam se usmjerila baš na statističke podatke u Republici Hrvatskoj. Brojna su istraživanja strana istraživanja, ali meni su bila zanimljivija. Čini mi se da su puno praktičnija i da puno više možemo dobiti iz ovih hrvatskih. Ono što je važno znati da su podaci, kao što sam prethodno rekla, se dosta razlikuju i dosta su zapravo ti podaci ograničeni. Razlog tome je što različiti istraživači koriste različitu metodologiju i različiti pak stručnjaci različito definiraju različite vrste nasilja. I onda je teško doći baš do nekih konzistentnih podataka. I također, po ovo područje, dakle, istraživanje nasilja u romantičnim vezama mladih nema baš dugu povijest. Odnosno, često se dugo se to uopće nije smatralo kao nekim velikim problemom. Odnosno, tek 80-ih se počinje pričati o ovoj temi nakon što se puno više pričalo o nasilju na djecu i nasilju među djecom i mladima. U Hrvatskoj prvo istraživanje je provedeno 90-ih godina, kratko ću vam tu reći informaciju dvije i o tome. Dakle, prema jednom istraživanju, dakle, koje su provela Eduković i suradnici 2011. godine, skoro, evo, znači 86,4% mladih je doživjelo nasilje jednom ili dva puta. Dakle, ovo istraživanje potkrijeplje ono što sam i prethodno rekla, da se najčešće doživljava psihičko nasilje, zatim fizičko, a 30% mladih je doživjelo neki oblik seksualnog nasilja. Dakle, ovo su osobe koje su doživjele, a ovdje imamo i podatak za osobe koje su počinile neki oblik nasilja u vezi. 93% mladih reklo je da je počinilo neki oblik nasilja u obitelji. Najveći postotak njih činio je psihičko nasilje, nešto manje fizičko, a najmanje seksualno. Ovo je također sve u skladu sa onim, dakle, onim teorijskim dijelom koji sam prethodno rekla. 1990. To je to istraživanje koje je prvo provedeno u Hrvatskoj na ovu temu i tada je 90% studenata reklo da je bilo verbalno agresivno ili da je doživjelo verbalnu agresiju, odnosno verbalno nasilje od strane svog partnera i partnerice, a 30% njih je reklo da je doživjelo, dakle, fizičko nasilje u nekim konfliktnim situacijama, dakle, kada je došlo do svađe i slično. Dakle, nakon ovih istraživanja, svakako koji je glavni bio za sva istraživanja vezana za ovu temu je svakako, dakle, Centar za edukaciju, savjetovanje i istraživanje, skraćeno CESI. Oni su, dakle, centar je proveo 2004. godine istraživanje na 612 srednjoškolaca i dobili su rezultate da je 60% mladih doživjelo neki oblik nasilja u vezi, a 43% počinilo. Podaci opet potkrepljuju ono što nam i teorija kaže, da je ovo psihičko nasilje najčešće i to da skoro polovica mladih kaže da je doživjela da se njihov partner, odnosno partnerica, doživljava ljubomorno ili posesivno. Sjetimo se ponovno, često zapravo to doživljavaju i kao znak ljubavi. Iduće je, dakle, istraživanje isti princip, samo opsežnije. Dakle, istraživanje provedeno 2007. godine na uzorku od 14 mladih. I podaci su pokazali da oko 70% mladih doživjelo nasilno ponašanje od strane svog partnera ili partnerice. Kada se mlade pita zbog čega je došlo do nasilja, često je tu odgovor ljubomora, strah od prekida veze, kontrola, utjecaj vršnjaka, alkohola i ili droge, ili pak odgovor na provokaciju partnera ili partnerice. Ovim istraživanjem pokazalo se da je došlo zamjetno povećanja nasilnog ponašanja u mladenačkim vezama u usporedbi sa ovim prethodnim istraživanjem i posebno je tu naglasak, vidite, na ovom ljubomornom kontrolirajućem ponašanju, emocionalnim ucjenama i optuživanju. Ono što je posebno alarmantno je da polovica svih, dakle, sudionika, tih mladih koji su sudjelovali, ove oblike ponašanja, dakle, ljubomora, kontrolirajuće ponašanje, emocionalna ucjena, optuživanje, ne smatra nasiljem. Dakle, oni navode da su to doživjeli, ali ne smatraju da je to nasilje.
Također istraživanje pokazalo da su stereotipi o rodnim ulogama prediktor nasilja u mladenačkim vezama, to sam već prethodno dakle, spomenula, sad nam istraživanje to pokazuje ono u teoriji. Što se tiče emocionalnog nasilja, dakle najviše se doživljava to emocionalno, odnosno psihičko nasilje. Ponovno nam je tu ljubomora, optuživanje, ucjena i pretjerana kontrola. Djevojke češće od mladića doživljavaju ljubomorno i posesivno ponašanje partnera i puno češće će biti ovog žrtve seksualnog nasilja, dakle nagovaranja na seksualni čin. Kao i u partnerskim vezama odraslih, događa se onaj dakle, krug nasilja i faza medenog mjeseca je slično kada partner se ispričava i govori da se ništa slično neće nikada ponoviti, ali onda ponovno dođe do istog nasilnog ponašanja. Istraživanje pokazalo i da su mladići skloni doživljavati verbalnu agresiju strane svojih partnerica. 8% djevojaka, 5% mladića doživjelo je nagovaranje na seksualni odnos, iako u tom trenutku na njega nisu bili spremni. Ono što je posebno alarmantno je i također da 21% mladića smatra da je opravdano očekivati da djevojka pristane na seksualni odnos nakon što je on platio, odnosno financirao njihov zajednički izlazak i ne smatraju da je prisiljavanje na seksualni odnos nasilno ponašanje. Ovdje sad imamo neke podatke koje se ne odnose samo na dakle, nasilje u partnerskim vezama, nego općenito seksualno nasilje među mladima, gdje 22% mladića je u školi neželjeno dodirivalo drugu osobu u seksualnom smislu i 17% njih je davalo neželjene seksualne komentare. Ovakva ponašanja često se tretiraju, doživljavaju kao pokazivanje naklonosti, zainteresiranosti i slično, ali važno je znati da je to nasilje. 6% djevojaka, 4% mladića izjavilo da su doživjeli da ih je partner udarila ili ošamarila. I mladići su skloni prijetiti fizičkom agresijom osobi s kojom su vezi više nego djevojke. U ovom istraživanju pitalo se mlade kako su reagirali nakon što su doživjeli nasilje. Djevojke su bile povrijeđene, ljute, zbunjene, tužne, nepovjerljive, nesigurne. Osjećale su nelagodu, sram i krivnju. Mladići su izjavljivali da su se osjećali ravnodušno ili da im je to pak bilo smiješno. Ono što je tu isto važno primijetiti da su najčešće reagirali samoobranom, odnosno da su zvratili istom mjerom. Manji dio njih traži pomoć ili traži neki savjet, pomoć, intervenciju izvan veze. A zašto je to tako? Velika većina, gotovo svi se slažu da je to sram i strah žrtve da potraži pomoć. Ovo je ono što sam ranije spomenula. Dakle, zašto mladi neće prijaviti nasilje? Boje se osvete, osjećaju sram. Žrtve se boje da će biti odbačene ili napuštene i sumnjaju zapravo da će se išta poduzeti nakon što nekome i kažu što im se događa. Ovo mi je bilo jako zanimljivo rezultat. 52% ispitanika izjavilo je da kada im se opisala neka situacija nasilja, oni su izjavili da bi prekinuli vezu u tom trenutku. Ali ono što je važno znati s oprezom uzeti ovaj rezultat je da čak 80% djevojaka, 65% mladića smatra i vjeruje da nije jednostavno prekinuti nasilnu vezu. Tako da vjerujem da oni stvarno svi vjeruju da bi to u tom trenutku učinili, ali važno je znati da to nije samo tako i samo tako lako. Samo manje od 5% ispitanika odlučilo bi se na traženje pomoći od prijatelja, roditelja, škole ili policije, dakle nekog izvan konteksta veze. Dakle, sada ću vam predstaviti rezultate najnovijih istraživanja nakon tog 2004. 2007. dakle 2018. u sklopu Love i Respect projekta prevencije nasilja adolescentnim vezama. 58% mladih doživjelo neki oblik nasilnog ponašanja u partnerskim vezama prema tim podacima, a bio je uzorak na 1000 ispitanika. 70% mladih izjavljaju da su doživljavali takvo ponašanje kroz duži vremenski period. Dakle, kada imamo ovaj prvi podatak, to je da se dogodilo barem jednom, a duži vremenski period 70% mladih. Ponovno tu imamo psihičko nasilje, kontrolirajuće posesivno ponašanje, ljubomoru i ucjene.
Također je tu i provjeravanje mobitela, koje svakako ulazi u ova navedena ponašanja. Vidjeli smo sada da osobe često neće same potražiti pomoć i nekome se povjeriti. Šta je ono što mi na šta mi možemo posumnjati, dakle, da ne čekamo da nam se netko otvoreno obrati za pomoć, jer to nije, kao što smo rekli, lako. Dakle, postoje znakovi upozorenja i to su, dakle, ako se, dakle, neki znakovi na koje nam mogu upozoriti, odnosno za koje i osoba sama može posumnjati da je u nasilnoj vezi. Dakle, ako doživljava bilo kakve prijetnje, zastrašivanje, ponovno tu ljubomora, posesivnost, ako razvoj veze ide jako brzo, ako je tu nametanje bilo kakvih određenih obrazaca ponašanja, kako mora izgledati, kako se mora odijevati, na koji način smije pričati s drugima i slično, ako doživljava uvrede, bilo kakvo omalovažavanje ili slično, ili ako se izolira od prijatelja. Također, ako osoba ima burne reakcije prema drugim osobama ili nekog udara ili baca predmete, to također svakako je znak upozorenja. Ako, dakle, ko može, ako imamo ove znakove u drugom stupcu, dakle, na desnoj strani, to je nešto što možemo mi primijetiti, dakle, koji smo izvan veze. To su bilo kakve tjelesne ozljede, ali ponavljam, to se odnosi samo na ovo fizičko nasilje koje najčešće je vidljivo. Isključenje iz škole, neopravdano iz ostajanje s nastave, negativne ocjene, dakle, bilo kakva promjena nekih ponašanja, neka nagle promjene. Zlouporaba droge, alkohola, trudnoća, promjene raspoloženja, osamljivanje i slično. Što u tom trenutku možemo učiniti ako smatramo da netko u nasilnoj vezi ili ako želimo, dakle, pomoći? Ono što je važno je otvoreno pokazati želju za razgovorom, iskazati zabrinutost zbog određene, na primjer, konkretne situacije i onda ju navesti i ustrajati na razgovoru za dobivanje povjerenja. Dakle, biti stvarno prisutni uvijek uz osobu, mislim, ne fizički prisutni, nego biti dostupni, biti prisutni, dati do znanja da nas osoba može obratiti, ali bez nametanja, ako osoba u tom trenutku nije spremna. Ono što je važno ne tada osuđivati, ne zamjerati, ne govoriti joj, jesam ti rekla, ma ja znam najbolje, kako si to mogla učiniti, kako si to mogla trpjeti, glupa si, šta ne vidiš i slično. Dakle, to ne, ali dakle, pružiti podršku. Ono što je jako važno reći osobi koja doživljava nasilje, da za nasilje nikad nema opravdanja. I uvijek jasno verbalizirati to da se ne slažemo s nasilnim ponašanjem na koje sumljamo ili koje smo vidjeli. Važno je ne davati savjeti. Koliko god je nama često prirodno i stvarno iz najbolje namjere da nekome pomognemo, često dajemo savjete kada nas se ni ne traži. Posebno će tu adolescenti imati otpor prema tim savjetima, prema primanju savjeta, zato što sjetite se, to razdoblje kada adolescenti žele razviti svoju samostalnost, da osamostaliti se, samostalno, autonomno donositi odluke, i to je, dakle, žele biti odgovorni za sebe i za sve što im se događa, i tu može doći do velikog otpora ako dajemo savjete bez da ih se traži. Ono što umjesto davanja savjeta možemo učiniti, da s osobom razgovaramo o tome što je dobra i sigurna veza. I možda baš pričati konkurentna ponašanja. Je li dobra veza ako se ti bojiš izaći iz kuće nakon 8 sati na večer, jer misliš da tvoj partner, partnica to neće odobriti. Isto tako, važno je osvijestiti koje očekivanja i stereotipe imamo u ljubavnim vezama. Ponovno se tu vraća na ovu ljubomor i posesivnost. Ako mi imamo stereotipno neko uvjerenje da su ljubomorni partneri nas jako pokazuju da nas jako vole, da, dakle, možemo tome onda pričati s osobom koju želimo pomoći. Definirati poželjne, nepoželjne osobine partnera. Uzeti papir i zapisivati kako bi moj idealni ili idealna partnerica izgledao i vidjeti da li ova ponašanja koja doživljavam, kojih sam svjesna, da li tu spadaju. Važno je prepoznati stil sukobljavanja, znači na koji način se ja sukobljavam, kako ulazim sukob, kako rješavam konflikt, i vježbati jasno reći svoje granice. To nije jednostavno, nije lako, ali vještine se uče i vježbaju, pa tako možemo vježbati asertivnost, postavljanje granica i slično. Na kraju, ako ta osoba sama želi potražiti pomoć,
dapače, to može učiniti. Mi možemo dati informacije gdje potražiti pomoć ili mi zatražiti pomoć ako nam treba informacija kako pričati s osobom. Kome se mlade osobe mogu obratiti za pomoć? Svakako su tu zaposlenici stručnih službi u školama, dakle stručni suradnici koji su educirani za razgovor o ovim temama ili možda neke druge osobe u školi za koje osoba ima više povjerenja. Najčešće to razrednik, razrednica ili možda neki omiljeni profesor, profesorica. Tu sam napisala ova studentska savjetovališta koja pruže podršku studentima, odlično mjesto za potražiti pomoć. Naravno, bilo koja vrsta nasilja može se prijaviti i policijskoj postaji, centru za socijalnu skrb i naravno obiteljskim centrima. Ono što smo, vjerujem svi koji jesmo u sustavu podrške žrtvama i svjedocima svjesni da osim institucija postoje tu i brojne nevladine organizacije, odnosno organizacije civilnog društva. Pa tako sam tu navela Hrabri telefon, dakle za sve osobe, mlade, maloljetne koje doživljavaju bilo kakvu vrstu nasilja mogu kontaktirati Hrabri telefon. Također i odrasle osobe koje imaju pitanja kako sa mladom osobom, djetetom o tome razgovarati, mogu nazvati liniju Hrabrog telefona namijenjenu za odrasle. Također tu je i Ženska soba, dakle udruga koja je specijalizirana za rad sa žrtvama seksualnog nasilja, tako da se tu žrtve seksualnog nasilja mladenačkim vezama mogu javiti Ženskoj sobi. Centar za nestalu, zlostavljanu djecu, također i savjetovalište i kako dakle mogu pomoći. Tu nam je i CES ranije spomenuti, a naravno, ovo su samo neki od primjera. Dapače, vjerujem da vi svi koji jeste, možda poznajete bolje svoju lokalnu zajednicu. Ovo su sada neke od udruga koje djeluju na nacionalnoj razini. Možda u svojoj lokalnoj zajednici poznajete neku udrugu ili savjetovalište ili neku osobu koja dobro radi, na primjer u školi koja osoba ima povjerenja i slično. Tu nam je i Modus, dakle kao dio ovog društva za psihološku pomoć. Kada govorimo o posljedicama nasilja u romantičnim vezama mladih, dakle, to su neke fizičke posljedice kao tjelesne ozljede, frakture, opekotine i slično, ogrebotine, nezdrava tjelesna težina, visok krvni tlak, umor, kronična bol i slično. Također imamo i posljedice spolnog nasilja, to su spolno prenosive bolesti, ova neželjena i rizična trudnoća. Ove posljedice, faktore rizika, sam preuzela iz priručnika za stručnjake, koji se dakle zove Nasilje u mladenačkim vezama, koji je dakle u suradnji sa Centrom za zlostavljanje i nestalu djecu izradio Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet. Ja sam se tim priručnikom i služila za neke područje ovog predavanja, tako da evo preporuka, ako nekoga više zanima ova tema, da na jednom mjestu na sistematičan način može potražiti ove informacije. Imamo naravno osim ovih fizičkih i seksualnih posljedica i psihološke posljedice i behavioralne, to su svakako sram, krivnja, nelagoda, anksioznost, gubitak samopouzdanja, loša slika o sebi, povlačenje od prijatelja i sl. Dakle, brojne su posljedice i važno je znati da te posljedice nasilja u mladenačkim vezama dakle, ne utječu samo na žrtvu, pa utječu čak i na počinitelja, ali i na društvo u cjelini. Kratko ću samo predstaviti neke dokumente koji su nam važni za ovo područje. To su svakako Konvencija Ujedinjenih naroda o pravima djeteta i Strategija Vijeća Europe za prava djece. Dakle, oba ova dokumenta jasno naglašavaju važnost zaštite djece od bilo kakvih vrsta nasilja. Što se tiče nacionalnog zakonodavstva, kada govorimo općenito o temi nasilja, bilo kakve vrste nasilja, tu su nam relevantni naravno Kazneni zakon, Obiteljski zakon o socijalnoj skrbi, Zakon o kaznenom postupku i Prekršajni zakon. Ono što je problematično, što se dakle u našem nacionalnom zakonodavstvu nasilje u obitelji ne odnosi se na ovo nasilje u mladenačkim vezama. Dakle, to nasilje u mladenačkim vezama nekako je u nekom vakumu, dakle nije dovoljno prepoznato i zapravo nije, evo kažem, šteta je što ne ulazi u ovo nasilje u obitelji, ne prepoznaje se kao tako. Ostali nacionalni dokumenti, osim ovih zakona koji su nam važni za ovo područje, je i Nacionalna strategija za prava djece. I u toj strategiji je posebno naglašeno da je posebnu pažnju potrebno dati ranjivim skupinama, a kao jedan primjer od ranjivih tih skupina su osobe koje su doživjele seksualno nasilje ili nasilje u vezi. Nacionalna strategija donesena je za razdoblje od 2014. do 2020. i nakon toga nova nije donesena. Također, važan nam je nacionalni program za mlade. Dakle, to je program kojim je svrha unapređenje općenito položaja i uvjeta života u Hrvatskoj za mlade.
i ovaj nacionalni program za razdoblje od 2014. do 2017. spominje problem nasilja u adolescentskim vezama, naglašava važnost edukacijskih preventivnih programa, prepoznato da se moraju smanjiti spolne razlike kako bi se poboljšalo i seksualno zdravlje i ostvarili ravnopravni i uspješni odnosi među mladima, i važno je da se educira stručnjake koje provode programe zdravstvenog odnoja, i baš je tu naglasak na toj prevenciji rodno uvjetovanog nasilja. E sad, problem s ovim nacionalnim programom je što nakon 2017. godine novi nije donesen. Dakle, ovo ljeto je mreža mladih Hrvatske imala veliku kampanju, odnosno baš inicirala raspravu o ovoj temi, da je od 2017. Do sada nemamo, već 5 godina Hrvatska nema nacionalni program za mlade, i sad ostaje vidjeti kada se on donese. Trebao bi se donijeti sada svakako 2020. za razdoblje od 2022. Trebao donijeti ove godine, pa ćemo vidjeti što će pisati. Važan dokument kada govorimo o ovoj temi je protokol o postupanju u slučaju nasilja među djecom i mladima. Koji se odnosi na slučajeve nasilja među djecom i mladima do 21. godine. Kada govorimo o adolescenciji, sjetite se koje smo godine spomenuli, svakako ovim protokolom obuhvaćena je ova tema. Ovim protokolom definirane su obveze odgojno-obrazovnih ustanova. To je naravno da bilo ko vidi da se događa neko nasilje mora to prekinuti. Potrebno obavijestiti roditelje, djeteta koje je počinilo nasilje, koje je doživjelo, razgovarati s djetetom i pružiti svu moguću savjetodavnu i stručnu pomoć djetetu. Također, upozoriti ono koje je počinilo nasilje da je to neprihvatljivo i štetno, i njegove roditelje. Također, tu su obveze Centra za socijalnu skrb. Potrebno je u slučaju ili sumnje, odnosno bilo kakve informacije na nasilje među djecom i mladima, a nasilje u romantičnim vezama mladih je vrsta nasilja među djecom i mladima, kontaktirati roditelje, ispitati obiteljsku situaciju, po potrebi izreći mjere obiteljsko-pravne zaštite i uputiti na savjetovanje i stručnu pomoć. Naravno, u slučaju nasilja među djecom i mladima, tu se uključuje specijalizirani policijski službenik. Potrebno je ispitati sve okolnosti, sve činjenice i po potrebi podnijeti kaznenu, odnosno prekršajnu prijavu. Iz ovog što sam sada predstavila, jasno je da većina dokumenata koja bi se trebala doticati ove teme zapravo uopće ne prepoznaje nasilje u mladenačkim vezama kao neki problem, i to je definitivno nedovoljno istražena tema i nije implementirana u ove strategije, programe, planove. Općenito se priča o nasilju, agresivnom i nasilnom ponašanju i prevenciji nasilnog ponašanja, ali nažalost ne uzima se baš ta specifičnost, što je to specifično u nasilju u mladenačkim vezama. Naravno, svatko ko ima sumnju na bilo kakvo nasilje među djecom i mladima može to prijaviti Centru za socijalnu skrb, naravno može to i policiji ili odgojno-obrazovnim ustanovama koje su onda dalje dužne to proslijediti. Kratko ću podijeliti iskustvo s linije Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja. Ono što je važno znati da mi ne radimo sa maloljetnim žrtvama kaznenih djela i prekršaja. U trenutku kada nas se javi punoljetna osoba koja je žrtva bilo kakve vrste nasilja u bilo kakvom odnosu, ono što mi svakako radimo je pravno informiranje, pružanje emocionalne podrške i po potrebi upućujemo na neku možda, na primjer, udrugu u lokalnoj zajednici. Kada nam se javi, to se rijeće događa, ali ponekad se događa, maloljetna osoba, tada upućujemo na Hrabri telefon kao na udrugu, odnosno liniju koja je specijalizirana za rad sa djecom i mladima. Važno je, osim što znamo sve ovo što smo sada čuli, važno je i prevenirati opće nasilje u romantičnim vezama mladih. I zašto nam je važno da poznamo i dinamiku nasilja, da poznamo i uzroke, sjetite se onih teorija koje sam kratko navela, da znamo koje su i posljedice. Jer kroz znanje svega toga mi možemo kreirati kvalitetne programe. Sada je u struci je poznato jasno da su preventivni programi prepoznati kao najučinkovitiji način suzbijanja nasilnog ponašanja i ti preventivni programi.
Ono što se posebno ističe, ističu preventivni programi u školskom okruženju. Zašto? Zato što tamo na jednom mjestu imamo najveći broj djece i mladih i onda bi ti preventivni programi trebali biti usmjereni ne samo na, možda na nasilje u mladenačkim vezama, ne, nego puno ranije, puno mlađe dobi, usmjeriti se na postavljanje granica, na asertivnost, na komunikacijske vještine, razvijanje socijalnih vještina, kroz igranje uloga i sl. Također, važno je ovo prepoznavanje i uklanjanje rodnih stereotipa. Dakle, to je jedan od načina kako možemo prevenirati nasilje u romantičnim vezama mladih. I prepoznati i ukloniti mitove o nasilju. Tko čini nasilje, kada, kada je nasilje opravdano, kada je kome se nasilje događa i sl. Dakle, svjedoci smo da postoje ti mitovi u našem društvu, a mislim da je odgovornost nas kao stručnjaka da na tome radimo. Spomenula sam iskroz na početku ovog predavanja, dakle, to prepoznavanje nasilnih ponašanja u vezama. I to se stalno, dakle, ponavlja i jer upravo jedan od ciljeva ovog projekta kojeg sam na početku predstavila je to da mladi prepoznaju koji su to neprimjereni, odnosno nasilna ponašanja u vezama. Spomenula sam već nekoliko puta ove radionice komunikacijskih i socijalnih vještina, radionice samopouzdanja, asertivnog, nenasilnog rješavanja konflikata, problema i sl. Vještina kako reći ne i sl. Dakle, to je sve ono što mlade osobi može pomoći da ne bude žrtva nasilja u obitelji. Važno je općenito djecu podučavati neagresivnom ponašanju i sl. Ono što je jako važno da mi znamo odgovornost svoju kao odraslih i da svojim vlastitim primjerom, dakle, i pokažemo poštovanje prema svim drugim osobama, ali tako i za pružanje potpore. Bilo bi dobro da smo svi spremni na traženje pomoći kada nam treba, ali isto tako da i znamo pružiti pomoć u slučaju nasilja u vezi kada nam se osoba obrati za pomoć. Nužno je da koordinirano i dakle, zajednički djeluju sve institucije sustava i tu ne mislim samo na ove institucije u smislu centar, odgojno-obrazovne, policija, državno odvjetništvo, nego i udruge civilnog društva, bilo kakva savjetovališta, neformalne grupe mladih i sl. Jer sjetimo se da u ovoj dobi mladima su vršnjaci jako, jako važna skupina i tu je recimo super možda uključiti one vršnjake, mentore, dakle možda neke osobe koji su koju godinu stariji i onda ih kroz neke udruge, kroz neke projekte, neke radionice uključiti da budu mentori. Ovo je prikaz ovog digitalnog priručnika koje sam vam na početku predstavila, dakle bez nasilja do bolje budućnosti. Koga zanima, dostupan je na našim stranicama. To je to što sam ja pripremila za danas, kao što sam i najavila otprilike sat vremena. Imamo naravno vremena i za vaša pitanja, komentare, dijeljenje iskustva. Evo jedno, za sad imamo jedno pitanje. Ako vam pojasniti razliku između nasilja u vezama mladih i nasilja u odrasloj dobi. Mm-hmm. Hvala Mateja, da, odlično pitanje. Pa mislim da kroz ovih sat vremena što sam pričala, vjerujem da ste svi vi koji imate bilo kakva iskustva sa nasiljem u odraslim vezama mogli uočiti puno sličnosti. Dakle, vrste nasilja su slične. Ono što je drugačije je možda kontekst. Znači, vrste nasilja su iste, ali možda način na kako se pokazuje može biti drugačiji. Dakle, možda ne u odrasloj dobi će netko nekome braniti da se zaposli, u ovoj dobi će braniti možda neka druga ponašanja, traženje studijskog posla ili slično. Također, dakle, ti vrste nasilja su dosta slične. Ono što se pokazalo u istraživanjima da je nasilje u mladenačkim vezama puno, dakle, uzajamno i da osoba i čini i doživljava, dok nam je, dakle, iz statističkih podataka, ali iz prakse jasno da u odrasloj dobi su muškarci ti koji su u velikoj većini počinitelji nasilja u obitelji. Što se tiče traženja pomoći, sjetite se razloga koje sam navela zašto osobe ne potraže pomoć. Svi ti razlozi vrijede i za, dakle, odrasle osobe koje zbog bilo kojeg tih razloga ne žele potražiti pomoć. Što bi još bile neke sličnosti i razlike? Pa mislim da je to to. Naravno, postupanje institucije je drugačije kada je u pitanju maloljetna osoba, odnosno maloljetna osoba, odnosno dijete kao žrtva kaznenog djela ima neka druga prava, to je pravni dio.
eventualno da, načini rada. Dakle, ovaj tretmanski rad sa žrtvama maloljetnima ili djecom i mladima i odraslima, naravno, razlikuje se u nekom dijelu, ali ono što jednim i drugima treba pružiti pomoć. Mislim da je to to. Ako još neko ima neko pitanje ili neki komentar, nadam se da sam odgovorila na ovo. Vjerujem da jesi. Evo, za sad nemamo novih pitanja. Ako onda nema novih pitanja, novih komentara, ja ću vam zahvaliti svima na sudjelovanju na ovom predavanju i to ovako velikom broju. Dobili ste i poveznice i na potpisnu listu za ovo današnje predavanje i poveznice za evaluaciju. Evo, pa vas molim da ispunite i unaprijed se zahvaljujem. Evo ga. To je to i pozdrav i hvala vam svima na sudjelovanju.